留我，对吧？Ovo si je otprilike 15 metara visoka kula tamo ostala. A evo, ako već, pogledaj kako to otprilike izgledalo, otprilike. Evo, to je ta kula, ima još jedna iza. A to je kao ta srednja što se vidi. Da, da, to je ova tu, mi, ova ovdje bi bila, ova ovdje. To je ta, dobro. Da, da, to sam ja otprilike rekonstruirao. Ovaj dio predgrađa, to je ono tamo. To je taj iza, da, gdje se dolazi. I tu je bio vratno drveni most kojim se prelazilo. U starije, u ovaj dio utvrde. Možda gdje su bili smješteni. Da, ovo je vjerojatno bilo to zadnji položaj. Znači, tu je vjerojatno bio knez i naš, ali knez je Blagajski. Oni su se tri puta ženili za Frankopane. Tako da je jedna Doroteja Frankopan se udala ovdje baš. Gornjeg dijela, koji je bio malo tako dislociran i onda je tu put išao ovdje gore preko ovih stijena, ulazio je u ovaj drugi. Vjerojatno bio drveni most, najvjerojatnije. Da, da. Tako da, jer ovdje nigdje nema vrata. Znači mora je biti ulaz sa gornjeg, znači od ozgora. Most, drveni. Da. Ili čak i stepenište neko ili tako nešto koje se lako moglo odmaknuti, u slučaju je bilo tako, jel?